gospođe gradonačelnice, Siščanima kronično nedostaje izletište, mjesto gdje bi mogli poslije podnevne sati slobodno vrijeme provoditi sa svojim djecom i obiteljima. Evo, idealna prilika za tako šta odnosi. Da, upravo zbog činjenice da nam je kronično nedostajalo ovako mjesto, imamo ga u neposrednoj blizini centra grada, odlučili smo pristupiti, dakle, iskorištavanju ove, rekla bi bogom dane lokacije za sportske, rekreacijske sadržaje, za nekako malo izletište. Prva faza je, podsjećam vas, odrađena u jesen i već u ranim zimskim mjesecima prošle godine kada smo kompletnu vegetaciju, dakle ovo je sve bilo zaraslo, kompletnu vegetaciju uklonili. Ova druga faza se sastoji od poravnanja terena i pripreme, dakle tampona za stazu koja će biti oko cijelog, dakle, jezera širine 3 metra. Staza će se naknadno, dakle, iza tamponiranja asfaltirati i ove točkice su, dakle, rasvjeta. Za rasvjetu smo već dobili 260.000 kuna od Hrvatske elektroprivrede donaciju. Urbana oprema, dakle, koševi i ove klupice. Od Hrvatskih šuma sam dobila drvo i komunalac će mi izraditi sjenice, dakle, koje će biti uz roštilj na betonskim podlogama.